Finalno da će Osijek biti četvrti, uhvatite Europu ili tu dajte prednost lokomotivi i, i zapravo šta, šta vidite od, od Osijeka zaključno za ovu temu? Teško pitanje budući da je lokomotiva, šta jedan poraz imaju samo od kad se nastavilo prvenstvo. Mislim s druge strane teško je zaočekivati od lokomotive da će nastaviti takav učinak jer sumnjam da itko može očekivati da to, da to nastave. E, ne znam, ja još uvijek dajem Osijeku blagu prednost pred Lokomotivom do, do kraja. Prvenstveno, ovako na slijepo nije sada da, da sam gledao s kim, gdje igraju, šta je na Opus areni, šta je na gostovanjima, šta je, kako je stanje s Lokomotivom. Ali ovako, na prvu bi rekao da je, da je blaga prednost tu ipak Osijeku. Bez obzira na ovu formu koju Lokomotiva trenutno ekipa u Tremecan je rekao uz Dinamo i Rijeku da je lokomotiva tako ja je topu hnl -u. i po učinku su oni se, treća je Ja bi dao blagu prednost lokomotivi. Ja od razloga je utakmica protiv Rudeš. Njih to tek ček. E, igraće međusobno, Osijek i... Uzeće Rudeš bodo to. moguć, ali... Moguć, ali to je prednost. Odrađena je, da. Znači, Sad Osijek ima plus 1, Osijek igra međusobno s Lokomotivom kad će biti isto jako bitna, naravno. Ali Osijek ima i Rijeku, i Dinamo, i Hajduk još. Rudeš je potrošio, potrošio je tu jednu lakšu utakmicu. Lokomotiva ta lakša utakmica tek čeka i meni je to 50-50, ali ako već mora ići na jedan sam za Lokomotivu. A, znaš zašto bi ja dao malo Osijeku predno? Zato Lokomotiva se ide Varaždinu, ali onda ima Dinamo, Dinamo Parijeku. Da. I... No. Ono, nije bitno trenutak kad, kad igraš. I ono, rekli smo i za Osijek te sezone kad su uzeli San I onda ti je njihov derbi. Kad Nermi. se prelomi... Ono Ako se prelomi malo ranije, onda je kasnije malo i nebitnije s kim igraš. A, Tako da, ali... Ja i zato mislim da ova utakmica sa Varaždinom, Lokomotiva i Varaždin, da je to krucijalno. Ako Lokomotiva to dobije, može se nadati da evo pa baš gledam znači lokomotiva nakon toga slijedi njihov međusobni ogled i možeš realno zamisliti situaciju da osijek ima pet bodova prednosti prijete utakmice i to je psihološki dosta veliko ne Dobro, igra i osijek igra sa hajdukom <laughs> a i, i, i. dobro i? svaka serija negdje stane i? pošteno mislim naravno sve sve to stoji ali kažem možeš zamisliti situaciju gdje osijek ima prednost jedne utakmice, ne, ne mora to biti pet boda, može to biti i, i četiri boda, nebitno. Da. No. Gdje imaš tu prednost u tom, u tom susretu i igra se u Osijeku. Tako da, s te strane, mala je prednost lokomotivi o, Osijeku i ako tu Osijek izvuče pozitivan rezultat, to što ti je rudeš zadnje kolo, aha, neće biti toliko bitno. Imaš taj kapital, ali ako Osijek dočeka utakmicu protiv njih četvrti i petog, sa više od jedne utakmice razmaka bodovno to može igrati e, to to će biti vjera no. da za njih ključ. pa dogovorili smo se prije snimanja da ćemo najprije napraviti neku presjek neke e, potencijalne ekipe između Lokomotive i Osijeka koji su ta dva kandidata trenutno za četvrto mjesto najizglednija da, da. Ne, ne umanjimo šanse e, Uh, gorice, gorice koja pobjedom sad u idućoj utakmici na domaćem terenu bi mogla se uključiti u to. Ajmo Gorica. <laughs> uh, tako da, uh, ajmo krenut redom od vratara. Da, a mislim tu je između Malenice i Čavljene. I iskreno ja sam tu dosta podijeljen. Je Čavljena je mlađi i u dobroj formi, ali da neko odabere Malenicu ne bimo s tim problema. Ako baš moramo odabrati nekoga čak mogu dat, dat čavljeni prednost u toj situaciji. Čisto za, znači govorimo o trenutnom da, da. stanju ekipe, trenutnom stanju momčadi, ne tome kakav ko potencijal ima i kakav će ko postati. Ja mislim da ti jedan Rijetki koji će to reći. Ja slažem s to, ja sam velik fan Malenice, kada je Malenice išao u Poljsku pa su mene zvali ljudi iz Poljske kada bi je na poslu biti tamo. Ja sam bio puno, puno blagonakloniji prema njemu nego većina ljudi s kojima su razgovarali, ja stvarno imam visoko mišljenje o malenici, ali da pitaš anketu, ja mislim, aj pa ja, stav, pa ja ću isto dati izdvojeno mišljenje. Aj stavi je, anket. Ne zbog hajpa ovog, jasno je da Čavljina ima puno veći potencijal, plafon, mm. je i da se stvarno može razviti u fantastičnom golmanu, ali ja mislim po, po nekoj trenutnoj formi u zadnjih ajmo reći u ovoj polusezoni ja nisam baš oduševljen s onim što Malenica prikazuje. Tako da, okej uh, ok, i problema i malo ozljedica i nije ni Čavlina na onim ludim performansama tamo 12 obrana. Ali ima tako, bolju ali, ali, po meni ima bolju sezonu i onda ako uzmemo i to, ja bi, ja bi tu dao Čavlini. Ali... Dao bi ja da moram birat, ali meni no. meni isto to puno bliže nego što ljudi misle. Ja bi isto dao Malenicu. A... Čavljeni. Znači, Čavljeni smo svoje okay. Ajde. Što se tiče desnog beka, tu su Omerović protiv Bartolica. I za mene je to Bartolic. Bartolic. Dobro, ne trebamo se posebno zadržavati. Ljevi bek, Jurešić-Leovac. Jurešić? Jurešić i Jurešić sigurno po forme. Za sad je 2-1 za lokomotivu. E, stoperi, znači Duarte Bralić i Kalajca Mersinaj. Moja kombinacija bi bila Kalajca-Bralić plus. Moja bi bila Bralić Mersina, ali svede se na isto. Ja, dosta sam velik fan Mersina. Ja isto, ali Kalajca u polu sezonu bolji. Stoji. Da. I S tim da ono, Bralić je bolji od Ne znam, Mersina ima neke elemente igre koje stvarno ne mogu, ne mogu bržvak, ali, ali, da, uglavnom tu smo se, nismo se izjednačili 3-2 za, za lokomotivu za sad vezna linija Nejašmić Bubanja, a reći to kao zadnji vezni. Nejašmić. Nejašmić. Nejašmić svakako, ali Bubanja dok je bio zdrav je igrao, on je defenzivno bio daleko najbolji. Bubanja je generalno ozbiljan. igrač, da, da. Ali da. Nejašmić. Da, e, što se tiče tog malo ajde partnera, amo ga tako nazvat. E, tu sam stavio, Čokaj protiv Marića, Jugović protiv Odražija. Ono, mislim, možeš i okrenuti kako hoćeš, ali aj, aj, da, su, da, da, su to ta dvojica. Za mene čoka ispred Marića. Iako Marić isto, isto ko, ko za bubanju, mislim Osim da je, igrač, da, je, no. da je, ne, ne, bi, ne bi rekao pocijenje, jer neće niko lež, reći da je loš igrač, ali neće ga niko ni naglasiti kao kao ključnog za nešto, ali čokaj mi tu ima prednost i Mudražja ima prednost pred Jugovića. Ja, meni prednost ima Marić, ali ja ne bi uzeo ni Mudražiju ni Jugović. Art Smaka. Art Smaka igra isto jako dobro sezon. Polu ovaj drugi dio. Ja bi njega stavio i na temelju, znam da je na temelju potencijala malo. Jasno mi je, ali ako biramo drugu osmicu. E, znači, tebi bi Smaka je bio taj, znači, umjesto Marića, tipa. Ne, um, ne um, on bi mudraž. promijenio formaciju, ti Aha. Si to slagao kako četiri ne, ne sam slagao, zato jer ne igra isto, mislim, odražija je više ofenzivni vezni, osijek ne igra, osijek igra baš da. sa desetkom, da. osim, ima, ima slučajeva, ima, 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 ima dana, ima, eksperimenata. Me, ja bi, recimo, meni je Marić po ovoj polusezoni ispred Čokaja. Ime. Čokaj mi je, uh, očekio sam više. Ja. Znači, jako volim Čokaja, volim njegov, njegov profil i ono št, kako igrao u HNL-u prije nego je otišao i ovo sad nije ni blizu toga. I Marić i Smaka i mi obojica igraju bolju sezonu od, od Čoka, tako da koga a, god... A bolje tu... od Modražije ili bi draži ostavio ispred jednog od njih dvoje? A, Modražiju... Hm. su digli golovi generalno. Da, da. Digli da. su ga golovi ako gledamo ekipu da ju složimo onako kako mi volimo složiti, da ima glavu i rep, onda tu uz Mnejašmića nam treba neko ili Smaka ili Marić ili Čokaja, ne. Modražija je drugačiji profil, nema mi smisla da tu ide tako A, da. ja ne mislim osje, nemaš. Da, ok, je li možda Pušić najbliže što bi išao uz Pušić Mudražija bi da se mogli fajtati za neko mjesto. Ako ćemo tako da damo... Iako Pušić, ono, teoretski nije nigrao prednjeg veznog, je ili ljevog veznog ili gore krilo Da. Sa čega ćemo sad otaknuti. Da. E, dobro, krila e, Bukvić i stavio sam Lovrić, e, Šotiček Goričan. To je gledano po minutama koje su odigrali, znači nije ovaj... Mm, ovo, je, ovo, su trik pitanja. <laughs> i veliki sam fan Šotičeka. Ali sam i velik fan Lovrića. <laughs> <laughs> ja sam puno manji fan Lovrića, ali ja sam velik fan Bukvića. Pa, Mene su Bukvić sobi, Lovrić. Uh, mislim, moj kiki će se naljutit. <laughs> I... <laughs> neće gledat. Neće, sred, neće sred. gledat. Danas smo se čuli, bo kiki. Ali... Moram ispoštovati što tičeka, jer meni taj dečko igra polu sezonu Moram i ja. jako dobro. To, to I to me uopće nije upitno. Mene uopće nije upitno on ili Kiki jer... Dobro, mislim da sam se malo previše fokusirala na sezon, ono... Ako biramo najbolju ekipu od njih... A i... dobro, gledam kontekst toga da se ono Osijek iz... Jako bi rekli Englezi, struggling, lokomotiva, pa os, ono... Osijek je u, u poteškoćama, zato da. se i bore za to mjesto da. koje realno ne bi trebali. je moje mišljenje, tako. Ali u, u mom ovome obračunu ja gledam kvalitetu igrača prije toga kako, kako, kako je forma. A gleda pr... ni ja, ali znaš, je li, ćemo ikad više vidi Kristijana Lovrića iz uh, uh, Gorice. A mislim da ne. Ej, pa Neće to... vam više nikad nimati takvu ulogu. A, zato ti kažem. Mm. Između, zato... Osim ako ode nazad u Goricu. Hm. Ne znam. Mislim da bi isključio taj, taj scenari. Ako Črnko iskopa čup zlata <laughs> u dvorištu, možda i oči. Ja. Generalno gledano, ja se i dalje držim šo, šotičak. Znači, ja moram prevagnut protiv Kristijana Lovrića, koji me neće više voliti. A dobro. Ha, ne, svak, ja, svak nosi svoj ja križi, bi šotičak Bukvić. Pošto je no, na dobro mjerez, u napadu. Čop se borio, časno se bori časno se borio, ali ne može. I šta to, šta to onda ostavlja, ko ima prednost između Osijeka i Lokomotive, ja po svom uh, bilo bi 7-4 za, za, Osijek. Mislim da je kod vaših odabira pola, pola. puno bliže. Puno da. bliže uh, lokomotiva. Čak možda i lokomotiva ima prednost pred Osijekom. Ako gledamo od ja, Mi sport. imamo... Znači, po vašem je bilo Čavlina, Bartolec, jedan od stopera, to su trojica. No, e, imali ste Marića, Smakaja. Smakaja, obojica. Znači, to ih je petorica. Petorica i šest. I, I sad je šotiček. Šotiček šest. Znači 6-5 je kod vas. Je, ali onda kad pogledaš klupu, onda je prvih pet sklupe Osijek. Pa da, jer puš, Pušica na primjer nije uopće spominjao da. koji igra prilično važnu ulogu o, ove sezone koje vam možeš čak i reći. Startu. A da, možda smo, možda smo stvarno malo, malo kažnjavamo Osijek zbog ne, mislim, prikazani možda jesmo, ali možda, ja, sam da. zadovoljan izbor. i Dobro, ali ajmo mi s ovim smo htjeli dokazati nešto što nismo dokazali. Izvoli Karlo. Anketa kaže Čavlina 84%, Malenica 60%. Glatk. 250 glasova. Je pa to očekivano. Ono što smo htjeli sa kreiranjem ove postave bezuspješno pokazati je da Osijek ima bolji kadar od lokomotive. bolji kadar. Onda ajmo s tom dalje. U mojim očima, da, u mojim očima po ovome ako ideš po igračima, ok, sa, za čoka ja se mogu složiti za ostale, ne, za ostale stojim apsolutno kod svojih i s tim da čoka je to baš po formi. Ove ostale, dovoljno smo upoznati s njima kakva je kvaliteta igrača i kakve su njihove karakteristike. Čokaj, je ok, je otišao bio iz Heinola na neki, neki, period, pa se vratio, tako da ajde sad ga ponovo upoznaješ, ćemo ono tako reći. Tako da ga moraš po formi ocijeniti, ali ove ostale, Zna... Ti pa znaš, znaš koliko, koliko kvalitetu nosi Kikilovic. Ali znaš što je meni tu? Uh, evo, uzmi Smakaj, uh, Mudražija, a moraš da je tu 50-50, pa smo negdje odvagnuli 51%, postup, negdje 52%. Marić, Čokaj, 53-47%. Da, a Mieres je 90-10. E, eh, o tome ti kaže. Znači kad pričamo o razlikama, te razlike nisu broj igrača, nego Mieres ti donosi toliko puno, da je on zapravo plus 2% to u boksu, runda. Neku, rundu dobiješ 10-9, neku rundu dobiješ 10-7. Da, s tim da ostatak, ostatak mislim, Nejašmić priča s jako pozitivno što se tiče Osijeka i ok, od ćemo se od ovih usporedi postava i pričat o nešto konkretnim stvarima, ali tipa i kad usporediš i Nejašmića sa Bubanjom, to je opet 10-7. Da, ono, to? Pre, prednost je, jako Bubanja ima nešto svoje. Pa, gledaj sve tri linije. Najbolji stoper, Bralić. Jel se možemo složiti oko toga? Da. Najbolji vezni, Nešmić. Ne. Najbolji napadač, Mjeres. Ne. Ok, možemo mi sad se složiti da ovim imaju šest ili pet ili ajde tu neki. Ali ova trojica ti rade toliku razliku da ja nemam dileme ili osje bolji.